Koje su različite faze raka bubrega? Rak bubrega je ozbiljno zdravstveno stanje koje ugrožava život, pri čemu abnormalne stanice raka rastu i razmnožavaju se u jednom ili oba bubrega, ponekad se šire u druga područja tijela. Postoje četiri osnovne faze raka bubrega, a određivanje faze je od vitalne važnosti pri odlučivanju o najprikladnijim opcijama liječenja. U fazama 1 i 2 Rak je izoliran do samog bubrega. Stadiji raka bubrega 3 i 4 uključuju bubrege kao i okolna tkiva ili limfne čvorve i mogu se čak proširiti na druge organe u cijelom tijelu. Najranije faze raka bubrega su prve i druge faze. U prvoj fazi, tumor nije veći od teniske lopte, oko 7 cm. Ne nalaze se stanice raka izvan zahvaćenog bubrega. Druga faza je slična, osim što je tumor veći od 7 cm, tumor se još uvijek nalazi samo unutar bubrega. Ove faze raka bubrega su najlakše liječiti, a kirurška intervencija za uklanjanje tumora je često sve što je potrebno. Treća faza je jedna od složenijih stadija raka bubrega. U nekim slučajevima, kancerogeni tumor je još uvijek ograničen bubreg, iako su neke od kancerogenih stanica možda ušle u okolne limofne žijezde. U drugim slučajevima, tumor se može prošriti u obližnje nadbubrežne žlijezde i može se naći u jednoj limfnoj žlijezdi. Drugi mogući scenarij s trećim stadijem raka bubrega je taj da se rak širi od bubrega do jednog od velikih krvnih žila, često pogađajući i jedan limfni čvor. Četvrta faza je najopasnija od svih stadija raka bubrega. U ovoj fazi rak se može kretati kroz bubrege kao i vlaknasto tkivo koje okružuje bubreg također je moguće da se rak premjesti u nekoliko okolnih limfnih čvorova umjesto samo jednog limfnog čvora. U najtežim slučajevima, rak se može proširiti na druge organe tijela. Svaki od stadija raka bubrega zahtjeva individualno liječenje. Najčešće vrste liječenja uključuju kirurgiju, zračenje i kemoterapiju. Neki pacijenti mogu se kvalificirati za klinička, ispitivanja u kojima se novi eksperimentalni lijekovi koriste u pokušaju liječenja bolesti. Bilo kakva pitanja ili nedoumice o raznim stadijima raka bubrega ili najprikladniji mogućnostima liječenja u pojedinačnoj situaciji treba raspraviti s liječnikom ili drugim medicinskim stručnjakom.